Kad rekoh riječ dobitnik, evo prilike i danas dodijelimo pehare najboljim na 10. Imicovom teniskom turniru, koji iz godine u godinu finansira jedan od naših najaktivnijih članova Mirsad Kaurdić. Molimo Huseina Jusufbegovića da uruči priznanja najboljim. Evo, profesor Huso ustaje. U konkurenciji 16 igrača, samo da se dečki popnu na pozornicu. Dakle, u konkurenciji 16 igrača treće mjesto osvojio je Goran Šukurma. Drugi je Predrag Gostimirović. A titula najboljeg pripada je Komnenović Ivanu. Hvala lijepo i hvala i našem dragom Kusi, to je uvijek pri ruci.